Simunić, Modrić. Petrić. Šimunić. Otkucava posljednja, 45. minuta. Prošla je lopta do Rakitića. Rakitić se namješta na udarac. Rakitić dobro i Hrvatska vodi. Ivan Rakitić, 45. minuta, 1-0 za Hrvatsku. Odlična akcija Rakitića koji je dao loptu, osvojio najprije loptu, pa je dao na dupli pas idejom da mu se vrati baš ovako kao što mu se vratila. Pogledajte to, odigrao je ovdje dupli pas i onda puno osjećaja na cilja ovaj put, vidjevši da je vratar Velsa istrčao. Sve čestitke ovdje i Jelaviću za ovaj dupli pas i evo u smiraju prvoga poluvremena Rakitić 1-0, 45. minuta, evo nakon što je zatresao mrežu protivnika u srijedu za mladu reprezentaciju, učinio je isto to i za A vrstu ovdje u Osijeku. Još jednom iz ovog kuta bi se moglo stvarno lijepo vidjeti koliko je to bio točan, plasiran, odmjeren udarac, udarac s idejom da lopta baš krene ovako kako što je i krenula i završi tu gdje je ocijela 1-0 za Hrvatsku. Trojica naših protiv pet Velšana, to neće ići tako, mora se priključiti još netko, a taj još netko je Strinić plus Modrić koji je također došao naprijed. Rakitić, Rakitić za Modrića, Modrić i šteta, šteta, poskočio je Slaven Bilić jer ovo je bila odlična akcija, fino lopta ostavljena za Luku Modrića koji je došao iz drugoga plana i nažalost udarac nije bio pravi. Evo pogledajte kako je tu Mate Bilić s puno osjećaja i nogometnog, da tako kažem, šmeka osjećaja poslužio Luku Modrića koji ipak nije uspio pogoditi. Bez svježine i adrenalina unio mu je pogodak, za sada jedini na utakmici. Mandžukić je ostavio loptu, dobar udarac je to bio Mate Bilića i evo intervencije Majhila. Egzekucija Gabrićeva, međutim ovo je bila prava akcija. Nema odmora za Luku Modrića i pokazuje to i zašto, rekao je Goran Vlaović u onoj analizi u poluvremenu, svaka lopta kod Luke Modrića je nekako lopta u posebnom stanju i to je ova akcija pokazala. Čestitke u svakom slučaju i dragi Gabriću koji je ovo hladnokrvno realizirao, ali koji je krenuo na vrijeme, koji je vidio taj prostor, a Luka Modrić je onda ugurao loptu u tu pukotinu, u pravi trenutak izvisio je, ostao nasukan Luin Njatanga i 2-0 za Hrvatsku za mirni završetak ove utakmice.